Knjiga Kako živjeti kršćanski autora Fra Jure Jurića Šimunovića predstavljena je u Zagrebačkom samostanu Majke Božje Lurdske. Knjigu su predstavili urednik Lista Marija, fra Ante Branko Periša, te profesori Boris Bek i Stipo Kljajić. Mogla bi biti prva odlika ove knjige, jest njezina golim okom vidljiva ljubav prema ljudima, napose prema svijetu i još naposije prema drugčijem. Tu odliku sam svjesno stavio na treće mjesto, a mogla bi se mirne duše staviti na prvo. Zašto? Zato što je jedna od odlika našeg suvremenog doba u kojem živimo svojevrsna protivnost, barem kod nas kršćana, još više kod nas katolika, da se ne lažemo, između Boga i svijeta. Se stvara vrlo često umjetni antagonizam. Pa onda je nemali broj vjernika koji misli, a nažalost i propovjeda, da što više mrziš svijet, to navodno više voliš Boga. Stvar je naravno suprotna. Knjiga ne sili, knjiga ne tjera, knjiga ne gnjavi, knjiga ne pametuje na pogrešan način, nego zapravo se obraća sa jednostavnom temom, sa stvarnom temom koja će se stalno vraćati uvijek. Dakle, nema nikakvog problema da se isti odjeljak pročita sada i za mjesec dana, mi ćemo biti drugačiji, pa ćemo ga na drugi način. Da je više takvih knjiga, to bi bilo bi bolje. Ova knjiga drugo je dopunjeno izdanje knjižnice Lista Marija, lista za gospine štovatelje koji izlazi već 62 godine. Knjiga poziva na dosljednije kršćansko življenje, istaknuo je fra Ante Branko Periša. Knjiga u kojoj autor donosi poticaje ne samo na življe vjerovanje i obilnije razmišljanje o vjeri, nego iznad svega poziva na dosljednije kršćansko življenje, kako je to činila dok je bila među nama Isusova je naša majka Marija i tako kao naš znak i uzor postala je nama vjernicima trajna slika putujućega Božjega naroda. Više o knjizi i nadahnuću za ovu temu ispričao nam je sam autor Fra Jure. U današnjem vremenu mi smo u kršćanskoj duhovnosti, u življenju kršćanstva, činim se suprotstavili nebo i zemlju. Neki su rekli samo nebo, a drugi su rekli, recimo tako, taj svjetovni, samo zemlja. Samo ovdje. Na početku Svetog pisma Biblije kaže stvori Bog nebo i zemlju, stvori čovjeka kao krunu svega toga. Dakle, sve što je Bog stvorio, bijaše dobro. E, samo što je problem? Sve je samo sad odnos. Sad mi moramo uspostaviti pravilne odnose. Tako da i zemlja i nebo je naša. U Oče našu molimo, kako na nebu, tako i na zemlji. Naš utjelovljeni Bog, kako je kazao Fra Jure, htio nam je pokazati kako se to živi tjelesnost u odnosu. Bog, vidite, u svojoj neizmjernosti, veličini, približava se svakom čovjeku u odnosu na njegovo stanje. S djecom, vidite, kaže Krist, pustite malene. Sa grešnicima, sa dobrima, sa strancima, da bi prihvaćajući čovjek u njegovoj stvarnosti, čovjek onda prihvatio toga Boga stvarnost. On dolazi, postaje čovjek, slušajući nas, gledajući nas, da bismo mi gledajući njega, jer se opočovječio, postali pomalo pobožanstvenili se. Zato stvori Bog čovjeka, stvori ga na svoju sliku, stvori muško i žensko. Boga smo zatvorili samo u određene prostore, primijetio je Fra Jure i naglasio je da je naš gospodin Bog posvuda. A Bog je posvuda, učili smo to na vjeronauku, na svakom mjestu. Na jednom otoku ima jedna legenda, nije bilo nikakvog hrama, došli su neki koji pa treba ovdje hram. Ne, cijela je zemlja hram Božji, Bogu se može klanjati. I zato je Sveti Ivan Pavao II. Kaže oltar cijela zemlja. Dakle, ta prisutnost, što Simona Weil kaže, Boga nema Isusa na ulicama, pa u kafićima, u zatvorima, ne da mi o njemu, nego da se ponašamo na drugi način. Čovjek ima korijene,
čovjek ima prošlost, on jedini istražuje svoju prošlost i svoju budućnost, visinu. A sve drugo samo se vrti oko egoizam, vrti se samo oko sebe u trenutku. Eto, tu je nekako, pa se ja to kad je bila godina Boga, Oca, Boga Sina, Boga Duha Svjetog, u Mariji različite male članke, upravo u tom smislu onako promišljao i napisao. I zato na svakom početku, na svakog od ovih naslova ima citat iz Svetog pisma. Promišljanja koja su donesena u knjizi objavljena su tijekom trogodišnje priprave za veliki jubilej kršćanstva. Godina Isusa Krista 1997. Godina Duha Svetoga 1998. i godina Boga Oca 1999. Autorova želja bila je potaknuti čitatelja na otvorenost djelovanju Boga Oca, Boga Sina i Boga Duha Svetoga, upravo kako je to činila Blažena Djevica Marija i tako postala znak i uzor narodu Božjemu na putu prema vječnoj domovini.